Pozdrav! U ovom videu ću vas upoznati sa korisničkim sučeljem Fusion 360. U trenutku kada snimam ovaj video, ovako izgleda sučelje. Do trenutka kada vi gledate ovaj video, moguće je da se sučelje malo promijenilo i da izgleda drugačije. Međutim, bez obzira na te promjene, alati ostaju vrlo slični, tako da ćete se bez problema moći snaći i pratiti dalje. Krenimo od gornjeg lijevog kuta. Ovdje se nalazi Quick Access Toolbar. Skroz lijevo imamo Data Panel gdje se nalaze svi vaši projekti i datoteke koje su spremljene u cloudu. Odmah do toga su File menu, Save, Undo, Redo te Home koji nas vodi na prikaz svih naših projekata. Nakon toga dolaze tabovi s otvorenim projektima. Trenutno smo u projektu koji nismo spremili te nema ime. Možete otvoriti više projekata jednostavnim klikom na ikonu plus ili na New Design. Kako otvarate više projekata, tabovi se automatski smanjuju da stanu na traku. U ovom slučaju ja ću zatvoriti ove dodatne tabove da ostane pregledno. Trenutno se nalazimo u Design Workspace-u. Ako želite promijeniti radni prostor, recimo na Simulation, Render, Animation ili Manufacture, to možete učiniti ovdje. Kad promijenite Workspace, promijenit će se i alati te postavke koje su dostupne. Ja ću se vratiti natrag na Design Workspace. Unutar Design Workspace-a imamo različite kartice, kao što su Solid, Surface, Mesh, Sheet Metal i ostale. Ako vam ikad treba dodatna pomoć oko nekog alata, u gornjem desnom kutu imate ikonu s upitnikom. Klikom na nju možete pretraživati Fusion 360 Help. Na primjer, ako želite saznati više o Extrude alatu, samo upišite Extrude i pritisnite Enter. Otvorit će vam se službena Autodesk dokumentacija u pregledniku s detaljnim objašnjenjem tog alata. Ovo u sredini je radno područje, odnosno mjesto gdje zapravo izrađujete svoje modele. S lijeve strane nalazi se browser. Ovdje možete vidjeti sve vezano uz trenutni model. Na primjer, ovdje vidimo listu bodija, skica, referentne ravnine poput Origin, osi i ravnine, kao i imenovane poglede ako ste ih kreirali. Također ovdje se nalaze Document Settings, gdje možete podesiti jedinice i ostale postavke. Kako budete dodavali nove objekte, materijale ili spojeve u sklopovima, sve će se to pojavljivati ovdje u browseru. U gornjem desnom kutu nalazi se View Cube, koji služi za navigaciju i promjenu pogleda, ali o tome ćemo detaljnije pričati u sljedećem videu. Dolje, u donjem dijelu ekrana, nalazi se Timeline. Timeline sprema povijest dizajna, odnosno svaki korak koji ste napravili. Ako želite vidjeti kako se je model kreirao, možete povlačiti ovu traku unazad i unaprijed, korak po korak. Možete i kliknuti play kako biste vidjeli cijeli proces automatski. Na vrhu imamo alatnu traku gdje se nalaze svi alati za izradu modela. Ovdje su alati za Create, Modify, Assemble, Construct itd. Klikom na strelicu možete proširiti alatnu traku i vidjeti sve dostupne alate. Većina alata ima i shortcute. Na primjer, za Extrude možete samo pritisnuti tipku E. Ako često koristite neki alat, možete ga dodati na alatnu traku. Recimo, ako želite dodati Mirror, kliknem na 3 točkice i odaberem Pin to Toolbar. Isto vrijedi i za druge alate. Ako želite, možete i dodijeliti vlastiti shortcut nekom alatu. Kliknete na 3 točkice, odaberete Change Keyboard Shortcut i pritisnite tipku koju želite koristiti. Ako dođe do konflikta s postojećim shortcutom, Fusion će vas na to upozoriti. Alate možete pokrenuti i desnim klikom u praznom dijelu radnog područja. Ovisno o aktivnom workspace-u, ovdje će se pojavljivati različite opcije. Još jedan vrlo koristan način je Design Shortcuts prozor, koji se otvara pritiskom na tipku S. Ovdje imate brzu pretragu alata, samo upišete naziv alata, na primjer Split Body, i Fusion će vam ga odmah ponuditi. Ako želite neki alat trajno dodati u ovaj prozor, samo kliknite na strelicu pored njega i alat će biti trajno dodat. Isto tako, ako želite taj isti alat ukloniti, unesite njegovo ime i stisnite na X. I na samom dnu nalazi se Navigation bar koji ćemo detaljno objasniti u jednom od sljedećih videa. I to bi ukratko bilo to od upoznavanja s Fusion sučeljem. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro u sljedećem videu. Pozdrav!